Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa, dakle, na sjednici raspravljalo je o donošenju odluka u predmetu ministra financija Zdravka Marića. Donijelo je odluku kako Zdravko Marić nije povrijedio načelo obnašanja javne dužnosti. Sa nama je u studiju Novog dana Branka Lukačević-Gregić, bivša članica povjerenstva u prvom sastavu kojim je predsjedala Dalija Orešković. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Niste više opterećeni sa ovim teškim odlukama, ali imate iskustvo rada u prvom sazivu. Pratili ste, vjerujem, sjednicu. Kako ste zadovoljni? Da li ste očekivali da će odluka biti već jučer i da će biti takva? Pa sad, da li sam zadovoljna ili nisam zadovoljna, to je sad manje bitno, ali da sam iznenađena, jesam. Ali zanimljiv nam je i osoban stav. Da. Ja sam, u principu sam iznenađena zato što iz iznesenih podataka na jučerašnjoj sjednici ne vidim da je došlo do bitne promjene činjeničnog stanja u odnosu na one činjenice kojima je raspolagao prethodni saziv povjerenstva prilikom, odnosno prije donošenja odluke o pokretanju postupka vezano za povredu načela obnašanju dužnosti. Ja nisam u jučerašnjem izlaganju došla do bitno novih, nisam vidjela da je došlo do bitno novih činjenica koje bi do te mjere promijenile odluku u odnosu, jer da nismo raspolagali činjeničnim stanjem koje je bilo, mi ne bismo ni pokretali postupak. Dakle, to da li je gospodin Marić bio proaktivan ili aktivan, a pasivan nije bio sigurno jer je sudjelovao na samom sastanku i iznosio je, kako god on kaže, u svom iskazu jučer je rekao da je iznosio nekakve opće činjenice o mogućnosti kreditiranja i rješavanja krize u Agrokoru. Činjenica je da je bio na sastanku. Dakle, povjerenstvo kad je pokretalo postupak, pokretalo je postupak zato što je smatralo dužnosnika opravdano povezanom s koncernom Agrokor, a to proizlazi iz činjenice da je u Agrokoru radio od siječnja 2012. do siječnja 2016. Da podsjetimo, postupak je pokrenut na temelju više prijava. Ja nisam bila izvjestitelj u tom predmetu, ali koliko se sjećam, bilo je pa negdje 5 do 6 čak, što prijava, što dopuna prijava, koje su se upravo odnosile na to da su prijavitelji propitivali u stvari na koji način je dužnosnik uopće, na koji način će dužnosnik nepristrano obnašati svoju dužnost vezano za razne razne odluke iz fiskalne, monetarne ili kreditne politike za vođenje, znači obavljanje poslova iz svoje nadležnosti, konkretno recimo da li su transparentno objavljena dugovanja koncerna Agrokor, porezna, na koji način će se raditi porezna reforma, na koji način će se mijenjati opći zakon o porezu ili recimo zakon o faktoringu. Jer to su sve zakoni koji će direktno utjecati na slučaj ministra financija je utoliko zanimljiv, dobro, svaki slučaj je osobit, međutim zanimljiv je taj njegov put budući da on jest bio u Ministarstvu financija kao državni tajnik, pa je zatim radio u Agrokoru na tim važnim poslovima, pa je zatim postao ministar financija. Dakle, tu je, sad imamo jednu javnu dužnost, imamo taj privatni koncern, imamo njegovu poziciju ministra financija kada se rješava kriza u tom koncernu. Koliko je povjerenstvo u prvom sazivu upravo to bilo upitno, dakle, pitanje izuzeća, koliko je moguće da se ministar financija u takvim slučajevima izuzme? Pa upravo, dakle, prva odluka u sebi sadrži i onaj dio gdje kažemo gdje dužnosnik nije bio u sukobu interesa, jer ne postoji zakonska, dakle, nemamo zakonsku odredbu koja spriječava da bilo tko iz nekakvog privatnog koncerna počne obnašati javnu dužnost. Dakle, takva zakonska odredba ne postoji. Povjerenstvo, to bih isto skrenula pozornost, povjerenstvo u prvoj odluci, dakle, nije propitivalo sukob interesa. Dakle, postupak nije pokrenut na temelju toga što bi dužnosnik bio u sukobu interesa ili je loše upravljavao situacijom potencijalnog sukoba interesa, nego je pokrenuto zbog povrede načela obnašanju dužnosti, a koja uključuju vjerodostojnost i očuvanje povjerenja građana u obnašanje dužnosti. Dakle, povjerenstvo nije stavljalo akcent na ono što možda u percepciji javnosti
javnost očigledno percipira da bi to mogao biti potent, da to je nekakva vrsta sukoba interesa. Kad vi iz privatnog koncerna prelazite na javnu dužnost koju ćete donositi mnoge odluke koje će se odnositi upravo na poslovanje tog koncerna. Pa onda još kad imate jednu eskalaciju krize u tom koncernu koji je u principu i proglašen trgovačkim društvom od sistemskog značaja. Da li su moguće olakotne okolnosti u ovom slučaju bile prvo da je riječ o sastanku na kojem nije donesen nikakav zaključak? Drugo, vidjeli smo u nekoliko navrata, napominjalo se da je ministar Marić dao određene odgovore na upit premijera Plenkovića koji ga je pitao općenito, dakle, kako se Agrokoru može pomoći, dakle, koje su mogućnosti? Pa ja ponavljam da je ministar Marić proaktivno, dakle sam predlagao nekakva rješenja, onda bi se to stvarno moglo tretirati kao sukob interesa. Međutim, kako on u stvari po naputku premijera odlazi čak i samostalno na neke sastanke u kojem vlada transparentno ne obavještava javnost, da, sudjelovanje na takvim, dakle, naš članak 5 po kojem je pokrenut postupak koji propisuje načela djelovanja kaže da su dužnosnici sami odgovorni. Dakle, premijer je mogao tražiti nekakve upute od svog ministra i nekakva stručna znanja, ali da li je baš taj ministar morao biti prisutan na sastancima koji su tajni, odnosno nisu proaktivno, transparentno iskomunicirani sa javnošću, i mislim da je to osnovni problem što je vlada tek retroaktivno reagirala s nekakvom transparentnošću i nekakvim priopćenjima. Sastanci su se dogodili 26.2. znamo u kojem sastavu, i 3.3. ministar odlazi po naputku premijera na sastanak sa predsjednikom uprave tog koncerna. Bez obzira na ovu odluku da nije povrijeđen taj članak 5, da li je ovo neuobičajena praksa da netko ko je bio doista insider u jednom sustavu na novoj funkciji gdje donosi odluke, na visokoj državnoj funkciji gdje donosi javne odluke, dakle, može biti iskorišteno i njegovo znanje i njegova eventualna povezanost? U Hrvatskoj, nažalost, to nije nešto što je neuobičajeno, ali u svakom slučaju nije dobro. Dakle, to nisu situacije koje bi u stvari, to vidite iz same količine prijava i interesa javnosti. Dakle, javnost prepoznaje tu situaciju u kojoj dužnosnik teško može se percipirati kao nepristrana osoba u donošenju svih zakona koji će imati efekte na koncern iz kojeg dolazi. Dakle, to nije situacija, čak ja mislim da u nekim dokumentima Europske banke za obnovu i razvoj postoji onaj period od 3 godine čak u kojem dužnosnici u toj banci, odnosno uprava te banke, ne preuzima ili ne donosi odluke vezano za povezane osobe iz svoje. Dakle, 3 godine je čak taj nekakav period hlađenja, ajde mi reći. Zakon propisuje period hlađenja nakon obnašanja dužnosti od godinu dana. Ne možete ići u nekakve trgovačke društva u kojima ste eventualno odlučivali ili imali poslovne odnose i tako dalje. Slučaj Agrokor je jedinstven po mnogo čemu, tako nešto se nije dogodilo u Hrvatskoj. Biće on jedinstven i po ovom pravosudnom putu i po koje čemu što se događalo i po zakonu Lex Agrokor koji je donesen. I kao što sam već napomenula, jasno mi je da povjerenstvo svaki sljedeći slučaj propituje od samog starta, utvrđuje činjenično stanje. Međutim, nakon ove odluke jučer da ministar Marić u ovom slučaju nije bio u sukobu interesa, da li će tu postojati sad neke, dakle, implikacije za daljnje slične slučajeve u kojima se našao ministar Marić? Ja ću ponovo ponoviti. Povjerenstvo je u odluci konstatiralo već u pokretanju da nije bilo sukoba interesa. Međutim, ovo reteriranje, ja bih ipak rekla da je ovo bilo reteriranje nekakvo u odnosu na percepciju i poimanje onog što bi bila povreda načela u obnašanju dužnosti, mislim da je povjerenstvo sad u novom sazivu, mislim da je napravilo jedan korak unatrag. Povjerenstvo u prošlom sazivu je u stvari jako teško napravilo taj iskorak ka utvrđivanju samog sukoba interesa. To je bio slučaj Karamarko gdje je napravljen taj iskorak i gdje je utvrđen stvarni sukob interesa.
I dosta teško smo i napravili taj iskorak da bez obzira što se to ne sankcionira, utvrdimo povrede načela o obnašanju dužnosti. Znači, taj jedan etični dio obnašanja dužnosti, etika, moral, koji se propituje, i mislim da povjerenstvo je tijelo koje bi trebalo trasirati nekakav put na koji način bi dužnosnici trebali obnašati dužnost, da to bude u skladu s tim načelima obnašanja. Dakle, da zadrže svoj integritet, vjerodostojnost, da zadrže povjerenje građana. Mislim da ovom odlukom jučer, kažem, nema bitno drugačijih činjenica u odnosu na iskaze koji su dali i gospodin Petrov i gospodin Marić, u odnosu na ono s čim je povjerenstvo raspolagalo ranije. I povjerenstvo je, dakle, donijelo odluku o pokretanju postupka. Činjenično stanje nije promijenjeno. To, kažem, da li je dužnosnik po naputku premijera nešto radio, mislim da njega ne oslobađa osobne odgovornosti za zadržavanje, za očuvanje vlastitog integriteta i vjerodostojnosti. Mislim da su ti postupci, bez obzira tko ih je inicirao, mislim da takav postupak i ponašanje dužnosnika trajno kompromitiraju jedan postupak koji je onako obavijen velom tajnosti i nema pretjerane transparentnosti u cijelom ovom rješavanju slučaja. Da pojasnimo još, u čemu smatrate da je povjerenstvo učinilo korak natrag? Koje je to načelo? To je načelo očuvanja vjerodostojnosti i povjerenja građana u obnašanje dužnosti. Dakle, ministar Marić onog trenutka kad mu premijer po premijerovom naputku odlazi 3.3. samostalno na sastanak sa osobom koju možemo opravdano smatrati povezanom osobom, jer je za nju, za tu istu osobu, odnosno tog poslodavca kojem ide na sastanak, je radio 4 godine neposredno prije stupanja na dužnost. Takvo ponašanje, povjerenstvo je de facto jučer reklo da takvo ponašanje je prihvatljivo. Dakle, da dužnosnici se ne moraju izuzimati iz takvih situacija. Ja bih ovdje stavila naglasak na to da kad 14.3. ja mislim da je vlada dala priopćenje o sastanku od 26.2. Ali u tom priopćenju ja mislim da je vlada i dalje ne govori o sastanku od 3.3. nego se o tome očituje tek na zahtjev povjerenstva negdje, ja mislim, u studenom. A gospodin Marić, koliko se sjećam, jučer sam pratila, je prigovorio trenutak u kojem je gospodin Petrov izašao s određenim očitovanjem. To smatram neprimjerenim, jer gospodin Petrov je izašao s tim očitovanjem u onom trenutku kad ga je povjerenstvo to tražilo. Dakle, na zahtjev povjerenstva gospodin Petrov se očituje. Kao što se i vlada dodatno očitovala o sastanku 3.3. na zahtjev povjerenstva tek u studenom. Po meni, zato kažem, nikakvo činjenično novo stanje jučer nije proizašlo iz svih, mislim, samo su se nekakve stvari repetirale koje su već u stvari bile poznate iz samog pokretanja postupka. Zanimljiva je ta nova praksa koju vi u prvom sazivu niste koristili, a to je to ispitivanje, dakle, radi utvrđivanja još dodatnih informacija. Nismo baš dobili puno dodatnih informacija. Bila je i mogućnost da ministar Marić postavi određena pitanja Boži Petrovu. Zašto niste koristili taj format nikada? Ja nisam pravnik, ali ja uistinu ne znam iz kojeg dijela zakona ili pravilnika je ovo povjerenstvo vidjelo da gospodin ili ne znam koja je to zakonska osnova ili u kojem pravilniku da bi gospodin Marić mogao postavljati pitanja osobi koja je dostavila uredno svoje očitovanje u spis. A isto tako moram reći da me iznenadilo. Dakle, pravilnik dozvoljava da se poziv za sjednicu dostavi i nekoj trećoj strani koja eventualno može imati informacije o samom postupku. Gospodin Crnjanski se nije odazvao. Na javnoj sjednici. Na isti način je pozvan i gospodin Petrov. Međutim, gospodin Crnjac uistinu po našem zakonu ne mora se odazvati. Znači, nisu se morali odazvati zapravo niti Petrov, niti Marić? Petrov je druga priča. Petrov je druga priča zato što gospodin Petrov vršitelj on obnaša određenu dužnost. On je pozvan kao sudionik određenih događaja iz obnašanja svoje dužnosti. Što predsjednika sabora, što danas potpredsjednika sabora i sudionika određenih događanja unutar tijela javnih vlasti. Dakle, tijela javne vlasti su ona tijela koja nama dostavljaju podatke i mi iz tih podataka onda u stvari dolazimo do nekakvog činjeničnog stanja. To da bi se gospodin Crnjac pozivao kao svjedok,
Ne znam da li je zabranjeno, ali nigdje nije ni propisano i nema sigurno takva obveza da bi on to morao. Dobro, ali u pravilniku o načinu rada ova varijanta sa ispitivanjem dakle postoji, samo što je vi niste koristili. Postoji to da se može pozvati poziv određenim osobama koje imaju saznanja. A sad baš, mene je malo iznenadio jučer cijeli ovaj postupak, moram reći. Tim više što nije uopće čudno da se dužnosnik o kojem se donosi meritorna odluka poziva na sjednicu. Mi smo to redovito radili, dužnosnici su se često odazivali, neki su čak slali svoje odvjetnike. Dakle, to nije nešto što nije bila praksa povjerenstva, ali treću stranu koja je dostavila očitovanje u predmet, ponovo zvati da to očitovanje ponovi pred kamerama, ja uistinu ne znam čemu je to služilo. Smiju li visoki dužnosnici u izvršnoj vlasti imati tajne sastanke i na tim tajnim sastancima odlučivati bilo o javnom novcu ili drugim važnim pitanjima za cijelu zemlju? Sjećam se jedne izjave dok još nije bio u koaliciji Ivana Vrdoljaka, koji je za ove sporne, mislim, tajne sastanke koji su zapravo najprije izašli u medijima vezani za Agrokor, rekao da su to bili operativni sastanci, dakle ne tajni, nego operativni, iako evo vidimo jučer da se samo razgovaralo, da nisu donošene neke važne odluke? Pa, s obzirom da mi nemamo regulirano zakonom o lobiranju, znači mi nemamo zakon o lobiranju gdje bi se reguliralo koje to osobe mogu pristupiti tijelima javne vlasti i na koji način. Dakle, mi nemamo zakon koji to regulira, ali je sigurno neprimjereno, apsolutno je neprimjereno da se određeni sastanci na kojima se donose vrlo važne odluke za državu dešavaju bez transparentne procedure. Pa ako su i zbog hitnosti nužni da se dogode i ako zbog nekih situacija, recimo u ovom slučaju je možda bilo zbog stanja dionica na burzi i takvih nekakvih situacija, mislim da je užasno bitna proaktivna transparentnost tijela javnih vlasti, a ne retroaktivna. U onog trenutka kad vi krpate neku situaciju koju niste unaprijed sami obrazložili i ne upravljate tom situacijom, tog trenutka se povjerenje građana u bilo kakve odluke koje ćete donijeti, gubite to povjerenje. Odnosno, takvim ponašanjem su sve odluke, a vidimo u Agrokoru što se sve događalo i sa privremenim povjerenikom i tako dalje, gdje bih rekla recimo u toj situaciji da se vidi posao koji je odradilo prethodni saziv povjerenstva. U situaciji jednog eklatantnog sukoba interesa javnost prepoznaje i percipira taj sukob interesa. Međutim, ono što je čudno i što se događa, da vi imate predstavnike, imate predsjednicu države, imate predsjednika sabora, imate predsjednika vlade koji svi u glas kažu to nije simpatično, to je možda nemoralno, to nije u redu, ali onda svi u glas kažu ali je legalno. A pritom se zaboravlja da legalnost upravo takvim postupcima je dala izvršna i zakonodavna vlast. Izvršna vlast predlažući određene zakone na netransparentan način, u netransparentnoj proceduri, a zakonodavna vlast prihvaćajući takve zakone bez dodatne analize. Kad smo kod predsjednice, za oko dva tjedna mislim da će se naći njezin predmet pred povjerenstvom za odlučivanje o sukobu interesa. To je ona situacija odlaska u Ameriku pod okolnostima koje nisu, dakle, razjašnjene i sa kojom svrhom. Dakle, sadašnja predsjednica povjerenstva rekla je da zapravo nemaju dovoljno informacija, morat će na temelju informacija koje imaju donijeti odluku, budući da je taj slučaj proglašen i državnom tajnom. Povjerenstvo u tom slučaju ne može učiniti puno. Pa povjerenstvo je već imalo takve slučajeve. Evo, ja sam bila izvjestitelj u predmetu u slučaju organizacije rođendana predsjednici od strane gospodina Mamića, gdje smo pokušali samo provjeriti vjerodostojnost određene prijave koja nije bila anonimna. Dakle, morali smo provjeriti vjerodostojnost da bi ona uopće ušla u postupak odlučivanja i nismo uspjeli provjeriti tu vjerodostojnost jer nismo uspjeli dobiti podatak na određeni datum gdje se nalazila predsjednica. Znači, mi smo samo tražili podatak od ureda predsjednice. Tako je. Tražili smo i od službi osiguranja, u stvari, da nam potvrde da li je vjerodostojna ta prijava, da li se predsjednica u određenom trenutku nalazila na određenoj adresi. To je nama bio dovoljan podatak da bismo mi u stvari propitivali koliko je izjava predsjednice o određenoj temi
a vjerodostojna. Dobro, ali u javnosti je predsjednica u više navrata naglašavala da se ona na dan svoga rođendana nalazila sa svojom obitelji u Briselu. Upravo se o tome i radi. Prijava je navodila jedan datum te proslave koji nije bio u korelaciji sa njenim rođendanom, nego je bio, ne znam, par dana prije ili poslije. Zato smo, kažem, išli provjeravati vjerodostojnost prijave. U ovom predmetu koji još nije bio na sjednici, znači vezano za put u Ameriku, povjerenstvo je pokušalo dobiti podatke kada, s kim, zašto se predsjednica sastajala, s kim je to iskoordinirala prije svoga puta. Nismo dobili takve podatke u cijelosti. Oni su proglašeni isto podacima. Predmet nije bio moj, pa ga se sjećam samo sa radnih sastanaka. Rečeno je da su to podaci koji su državna tajna, dakle do tih podataka se nije došlo. A kako je bilo s ovim slučajem sa fakultetom? Pa tu smo u stvari jako teško došli do informacija. Mislim da je prepiska trajala, isto je bio moj predmet, preko godinu dana sa Fakultetom političkih znanosti, gdje u principu mislim da je fakultet napravio grešku u koracima, jer tu od početka nije u stvari bilo ništa sporno i ja sam pretpostavljala kao izvjestitelj iz svega skupa da neće biti ništa sporno, ali da biste vi donijeli odluku o nepokretanju i vi morate dokazati u stvari da predsjednica ima isti tretman kao student, kao i svi drugi studenti na postdiplomskom studiju. I trebala nam je samo informacija upravo o tome koju je fakultet sa godinu i nešto dana zakašnjenja dostavio i predmet se bespotrebno, ali stvarno bespotrebno rastezao. Bilo bi puno jednostavnije da su dostavili određene podatke, a u slučaju rođendanske proslave naprosto nismo mogli pokrenuti postupak jer nismo mogli uopće utvrditi vjerodostojnost, a možete pokrenuti postupak samo na temelju vjerodostojne prijave. Koji je slučaj koji ste radili bio najteži u smislu i prikupljanja podataka i odlučivanja i s obzirom na pritisak javnosti, vjerujem da to snažno otežava rad povjerenstva? Pa meni odmah dolaze u glavu dva slučaja. Prvi je bio slučaj Šegon gdje je povjerenstvo napravilo iskorak u odnosu na ona nekakve sankcioniranja klasičnih ograničenja i zabrana koje postavlja zakon. Dakle, u slučaju Šegon je prikupljeno jako puno dokumentacije, je napravljeno jako puno analiza da bi se došlo do povrede koju je dužnosnik počinio kao pomoćnik ministra financija, koristeći u stvari kredit koji nije bio dostupan na internetskim stranicama Hrvatske banke za obnovu i razvoj i nije korišten za onu namjenu za koju je. Dakle, tu je trebalo pokazati neka određena znanja i analitiku da bi se uopće do takvog zaključka došlo. To je bio prvi iskorak. Drugi bih spomenula, slučaj koji ste vi već spomenuli, to je slučaj Karamarko gdje je povjerenstvo prvi put utvrdilo stvarni sukob interesa. Dakle, prikupljalo podatke i utvrdilo da je dužnosnik, s obzirom da se može smatrati da je povezana osoba s osobom koja u stvari radi za MOL, je zagovarao određena rješenja i načine rješenja određene situacije, a da se to nije koordinirao ni s jednim od tijela javnih vlasti u stvari. Da je to radio nekako. Ovo tijelo, povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa koje bira politika, treba i važno je da ostane, inače nema svrhu, neovisno i samostalno. Evo, može li to tijelo s lakoćama obavljati svoj posao, a bez utjecaja politike? To su, pretpostavljam, i izazovi pred ovim sazivom povjerenstva, a bili su i vama. Pa ja se u stvari kod prošlog saziva, s obzirom da je sve bilo novo, svima je sve bilo novo, ne sjećam se nekakvih pritisaka. Ja osobno nisam doživjela pritiske, ne sjećam se da ih je bilo, osim možda medijskih pritisaka. Mediji su bili ti koji su kod određenih slučajeva navijali i pritiskali da se što prije. Osobito za slučajeve, da, koji su nam važni. Da, tu je bilo recimo nekakvih medijskih pritisaka gdje su mediji htjeli naprosto ubrzati neke procedure koje su iz određenih razloga kočene ili zbog nedostavljena podataka ili već nečega. Ali sad kod... Vjerujete li da će ovo povjerenstvo evo zadržati tu pa neovisnost? Ja sam se to iskreno nadala i vjerovala sve do jučer, iskreno rečeno. Ja sam jučer, to je moja percepcija, kažem, ne mora biti. To je naprosto iz mog petogodišnjeg iskustva i načina na koji smo radili i kako smo u stvari analizirali određene situacije i koje smo poruke htjeli poslati. U stvari je jako važno koju poruku vi želite poslati. Ovo tijelo, bar je moja percepcija bila takva, nije osnovano i ne postoji zakon o sprječavanju sukoba interesa zato da bi se dužnosnici samo educirali
i da bi se stvorila samo percepcija o tome što sukob interesa je i da bi se zaštitila javnost na neki način. Ja mislim da je sprovođenje zakona u stvari upravo trasiranje puta na koji način dužnosnici moraju obnašati dužnost da bi zaštitili povjerenje građana, svoj integritet i svoju vjerodostojnost. Mislim da je to ono što trenutno u političkom prostoru nedostaje, integritet i vjerodostojnost sigurno nedostaje u političkom prostoru. Ovaj saziv povjerenstva je na početku, pratit ćemo i dalje njihov rad. Gospođo Lukačević-Gregić, hvala vam na razgovor za novi dan. Hvala vam na pozivu.